S nama je Mario Tičinović, jedan od junaka velike pobjede Zrinskog na Koševu. Mario, vjerojatno jedna od tvojih najboljih partija u dresu Zrinskog. Pa izgleda tako je. Jako sam sretan što smo pobjedili na Koševu. Cijeli tjedan smo se pripremali za tu utakmicu. Znali smo da nije lako pobjediti tamo, ali eto, dobro smo i analizirali. Eto, mislim, mogao je rezultat biti veći, ali eto, 2-0 opet super. Pobjeda od 2-0 protiv jednog od konkurenata u borbi za nastup prvaka ekipe Sarajeva, koliko to znači sada za samopouzdanje momčadi? Pa normalno samopouzdanje, mislim da smo i protiv Širokog smo zaslužili više, ali eto, hvala Bogu sad nam se vratilo na ovu utakmici. Ništa, idemo utakmicu po utakmicu pa ćemo vidjeti, ali ja vjerujem u ovu ekipu i da možemo dogurati daleko. Već idući u subotu, novi derbi, dolazi ekipa Željezničara. Pa eto, prošli put smo i pobjedili 4-2, mislim da sad se oni promijenili, mlada ekipa, mislim, ne znači to ništa, ali eto, mi smo sad s ovom utakmicom dobili samopouzdanje i ništa, idemo po pobjedu.